Ukrasno grmlje i biljke penjačice neizostavni su dio vrta koji uljepšavaju brojne ljetnice i trajnice. Različiti uzgojni oblici, raznolikost oblika, boja, cvjetova i listova te mirisa pružaju nam mogućnost kreiranja maštovitih vrtnih kombinacija. Imamo listopadne i zimzelene, zatim one koje cvatu u rano proljeće, tijekom cijelog ljeta ili u kasno ljeto. Možemo ih podijeliti po tome na koji način prijanjaju za podlogu. Neke imaju zračne korijenčiće kojima se dakle hvataju za zidove i mjesta gdje ih sadimo. Druge se hvataju viticama koje intenzivno rastu i na taj način stabiliziraju biljku, a treće naprosto traže potporanje i našu pomoć kako bi ostale na tom mjestu i rasle u vis. Postoji cijeli niz vrsta. Najzanimljivije su razne vrste glicinija, dakle visterija u bijeloj, rozoj boji i onoj karakterističnoj ljubičastoj uobičajenoj. Zatim imamo hedere, biljke koje su stalno zelene, razlikuju se po boji lišća, dakle postoje zeleni listovi, zatim šatirani zeleno-bijeli ili zeleno-žuti. To su biljke koje baš tim zračnim korijenčićima se hvataju, znači za zid, podlogu i na taj način se penju i ozelenjuju prostor u vašem vrtu. Zatim zanimljiva biljka je lonicera. Zatim imamo razne vrste klematica u raznim bojama, jednostrukog i duplog cvijeta. Na moru vrlo zanimljiva bugenvilea i tekoma koja raste i na kontinentu. Penjačice zasađene u pergolu ili zelenu barijeru oko vrtne sjenice uz ogradu dvorišta ili terase zaštitit će vas od neželjenih pogleda susjeda ili slučajnih prolaznika. Za isto se nekada koristila vinova loza. Koristimo ih za ozelenjavanje raznih kaskada u vrtu ako ih imate, za ozelenjavanje terasa, balkona. Zgodne su i ukrasnim teglama. Postoje nekakvi elementi u vrtu koje ne možemo trajno ukloniti, recimo ako smo posjekli nekakvo stablo koje smo imali pa je ostao panj ili to drvo golo, dakle bez grana. Ako posadimo penjačicu oko takvog stabla, ostatka stabla, onda ćemo dobiti kroz neko vrijeme vrlo efektan vrtni detalj. Jako ih je lijepo i kombinirati, pa onda možemo tako kombinirati razne vrste koje cvatu u različito doba godine i na taj način ćemo imati u kontinuitetu cvat kroz cijelo proljeće, ljeto i duboko u jesen. A imat ćemo i, recimo, ako kombiniramo sa lozicom, partenocizusom, imat ćemo i vrlo zanimljivu boju lišća. Za uspješan uzgoj potrebno im je polupropusno, dobro drenirano tlo. Kod sadnje moramo dakle paziti da iskopamo jamu koja je nešto veća od posude u kojoj smo nabavili dakle biljku. Nije loše potopiti korijenovu balu u vodu na nekih 10-15 minuta kako bi korijenova bala ostala kompaktna. Jamu iskopati znači nekoliko centimetara šire i dublje od same tegle, dobro razrahliti, obavezno obaviti gnojidbu kod same sadnje. Penjačice traže prostor za rast u visinu, a kako su tankih stabljika, potrebni su im potpornji, u obliku bambusovih štapova ili horizontalno nategnutih žica između stupova, te kopče kojima će se biljku pričvrstiti uz potporanj. To je važno jer kod naleta vjetra se ti veliki dugački izdanci mogu vrlo lako polomiti i imat ćete onda veliku štetu na biljci. Što se tiče orezivanja, važno je voditi računa čemu vam ta biljka u stvari služi. Ako vam je ona biljka koju koristite za ozelenjavanje, dakle podloge nekog zida, onda se naravno nećete upuštati u nekakvu drastičnu rezidbu. Zato što vam je važno da ta cijela površina bude dobro i kompaktno prekrivena. A ako koristite biljku za hlad, znači na nekakvoj pergoli, onda recimo posebno gliciniju i tekomu treba dakle orezati i to u rano proljeće kako bi se onda dala biljci prilika da još razvije cvjetne pupove. Klematisu treba pronaći mjesto gdje će korijenova bala biti u hladu, a nadzemni cvatući dio izložen suncu i toplini. Ako ne drugačije, to ćete postići tako da oko klematisa zasadite druge, niže biljke u podrast, koje će korijenovoj bali davati potreban hlad. U hladu i diskreciji koje će vama pružiti penjačice, uživajte u predstojećim toplim danima.